ćete odmah, pošto ćemo trebati. Ništa manji aplauz ne bi trebali dobiti, veliki put su prevalili. Tovarisi iz Trsta i tovarisi iz Kruševija. Samo ti iman tu stane. Ja se zahvaljujem svim delegacijama. Molim vas samo još malo da uštenje imam. Na kraju. Naši drugovi iz Socijalističke radničke partije iz Splita će nakon ove manifestacije položiti vijeće na spomen ploču poginulih Dalmatincima koja se nalazi u Pjevicama. Znači, borci koji su dali svoje živote za oslobođenje grada Jajca imaju evo sada priliku drugovi da obiđu to mjesto na kome je spomen ploča, a također su me zamolili da sve one druge koji žele pridružiti im se u obilasku te spomen ploče da to mogu uraditi. Znači, delegacija Socijalističke radničke partije predvodi polaganje cvijeća i vijenaca na spomen ploču poginulim Dalmatincima u Pjevicama. Pijavice. Molim vas, uživajte u ovom lijepom danu. Evo imamo prilike malo sada odmoriti, prošetati kroz grad. Nastavak slijedi tačno u 13 sati u muzeju drugog zasjedanja Avneja. Počnemo akademijom i kulturno-zabavnim programom. Hvala.